Zdravljam vas u 55 minuta. Hvala da pratite moj podcast. Moj današnji gost je hercegovački Franjevac, župnik e, u Hercegovini, urednik na, e, na radiju Mir Međugorje, e, kolumnist, e, fratar koji e, je doktorirao na komunikacijama i koji u svom evangelizacijskom radu jako puno koristi e, nove tehnologije, društvene mreže i bio je jako aktivan u e, izražavanju svog mišljenja i stavova o nizu aktualnih tema u Hrvatskoj, to je fram Mario Knezović. Fra Mario, hvala ti evo da si došao baš dugo smo se dogovarali. Pa <laughs> dogovarali. Teško temi iz tvoje Hercegovine. <laughs> pa hvala želima da poziv, ipak smo se uspjeli dogovoriti. Jesmo. onaj gdje ima volje, nadje se i načina. Onaj, drago mi je da sam kod vas u ovom prekrasnom studiju moram reći od mnogih podcasta koje sam i obilazio, jedni ste od ovako ljepših, ugodnijih prostora za razgovor, pa vjerujem da će to u našem susretu, u dialogu, u ovome komunikaciji osjetiti i oni koji nas slušaju i gledaju. Pa da. Evo, ti si, rekla bih, na neki način, rekao si mi da si u više navrata razgovarao o tome i postavljali su ti pitanja o tvom o tome o tvom, rekla bih, javnom djelovanju koje nije samo ograničeno na e, poduku o evanđelju, već ta evangelizacija. E, koju ti nazivaš evangelizacijom I kad govoriš o svemu drugome Što se tiče čovjeka e, sada Današnjice Ali ja bi, o tom ćemo razgovarati Ali ja bi prvo čula e, o tome Kako si ti uopće postao fratar ja, ja moram reći, ja to imam od djetinstva Da kad god bi nekoga upoznala Uvijek bi me zanimala kako je postao ono što je I kako, je, kako se oženio ili kako se zaredio Evo mene zanima tvoja, tvoj put Ti si rođen kao da. najmlađe Najmlađe, dijete, devet djete da. Pa evo to sam ponegdje i pričao o nekim dužim verzijama, ovdje ću možda samo nešto kratko uh, najreći za, za sve vas. Ja prvo nikada nisam želio biti fratar, razumski, čak i nakon odlaska u Sjemenište, u Dubrovnik, u, Franje, u klasičnu gimnaziju kod jezuita. I dvije godine je trebalo da, da ja uopće razumski sebe premjestim u tu situaciju. Jer ja sam sebe potpuno drugdje vidio, gdje si se vidio? Pa vidio sam se u, u sportu, košarci recimo uh -huh. ili u nešto drugo. Glavno ne u fratrima. Dakle, kod nas je u Hercegovini govorili otišao i u fratre. Ja nisam ni znao da postoje sad neki drugi, da postoje dominikanci. Neki drugi kad sam ja, do, ja došao s Braćom kad smo došli u Dubrovnik, mi smo prvo uh, tada su naj, najstarija dva brata, sa mnom Mišla, Frano i Vinko on, i roditelji, oni su me vozili prvi put u Dubrovnik, i mi smo sad prvo došli u stari grad i vidimo fratri su tu. I veli je tamo, evo došao naš mali željivi fratar. Oni kažu, ovdje se ne, ne može postati fratar. Treba ti kod Isusovaca. Ja prvi put čujem za tu da. riječ kod Isusovaca. Tako da sam se tu u klasičnoj gimnaziji u Dubrovniku uključio u sjemenište na biskupijsko i u klasičnu gimnaziju. Ja sam točno osjetio poziv. Ja znam i mjesto i, i, i prostor i livadu glas se zaorio, ti trebaš biti fratar. I to iz vedra neba, dakle nikakvih nisam ja imao, ja ne mogu ispričati kao neki da je mene neki svećenik oduševio, da sam imao nekog poznanika, da sam bio povezan posebno sa svojim župnikom. Mi smo ono bogobojazna bili obitelj, idi na misu koliko je moguće što dalje od oltara, da ne bi se gore netko rekao da se mi tiskamo, redovita, u prvi red, da, da. Da, redovita misa, redovita molitva. I tako, jednostavno je to bio baš ono, ja sam osjetio taj srcu, poziv u srcu i, i sjećam se samo ovaj ću detalj ispričati. Ja sam tada baš ono u sebi se borio. Ja kažem, uh, Isuse, ja nisam za ovo. Ali ja idem, ja vidim da je to to, ja ne vidim da, ne sebe vidim. više nigdje drugdje. I sada gdje sam ja poentirao, gdje sam Isusu predbacio, mi smo imali prvu misu u sjemenišnoj kapelici i sada je ona zapravo u tom stanju u, u starom gradu Dubrovniku, rado je pohodim. I završila je sveta misa, svi sjemeništarci ono uredno a, kleknuše i moli dušu Isova posveti me, tijelo Isova spasi me. Jedini ja ostao i ne znam to. I ja kažem vidiš Isuse da ja nisam za svećenika svi oni kleknuli, mole, ja ne da, znam. znaju molitvu koju ti ne Znaju zna, molitvu šta? koju ja ne znam, ja sam da. mislio da je to sad to. Da, da, da. Jer su oni u svojim župama pa ili su da, naučili moliti. Pa molili. da, u drugom, on, ti si znao neke da. molitve koje oni Druge. nisu znali. Pa Ali da. meni je to bilo tada, ja velim, evo vidiš da je to argument, da, da, da nisam, da nisam <laughs> ja za... <laughs> ja. Tako si se ti mislio, ne, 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 ide to tako. Ali evo, tako je to išlo. Um, malo je bilo teško razdoblje moga sjemenišnog života jer, jer nas je rat protjerivao i dovodio nevolje u Dubrovniku smo započeli treću godinu gimnazijsku onda je počela agresija crnogorsko-srpska na dubrovnik Ti si bio u Dubrovniku, kada je napad na Dubrovnik? devedeset jedan da, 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 da. Da, godine. devedeset jedan godine i sada ne pričam evo kad je prošlo dosta godina dobio sam jedan sat jer sam ja ne znam ni ja danas kako uspio organizirati da se mi s evakuiramo iz Dubrovnika i tu moram istaknuti da mi je puno u susret izišao tadašnji duhovnik Pater Majić koji je sada u Osijeku, njega pozdravljam. To je bilo čudesno. To je bilo čudesno i što kako ste uspjeli izići iz da, kako okru... uspjeli grada u okruženju, izići. nije da, postojali, da. dakle, bilo je problema i sa opskrbom Dubrovnika, da. svega. Ona... I onda nakon toga smo bili kući, ja sam malo uključio, bio u informativni stožer Hrvatskog vijeća obrane, radio na radio posušju, potom nas je poslalo u Visoko, u Bosnu, kod Sarajeva, gore smo proživjeli još teži, opet još teži, teži ratu, križ, bođu. gore smo se putem spasa izvukli, uh, i to je opet posebna priča kako je Bog djelovao, da, da smo uspjeli se izvući nakon toga u sinj i u sinju opet svako malo zračne suzbune bile, peruča i sjećam se dan kad smo maturirali e, kupili nama nekakva odijela, ratno je vrijeme donio meni brat Jozo odijelo, plavo, lijepo svi se mi, ministarci, gimnazijalci 11 maturanata imat ćemo svečani ručak jer smo maturirali, nema da. maturalnog izleta nema da. zabave, nema ništa i spremili su sve ručak Tama smo mi završili ispit maturski, to je bilo tada jako zahtjevno, zračna opasnost. A moj pokojni Zet Veljko već je bio došao automobilom po mene, jer nema autobusa, nema, da, nema ničega. Da. Tako da smo mi ostali bez ručka. Joj i bez proslave. A ja sam u tom odijelu došao u kući. To je bilo sve. Mami se pokazati, pa dobro, maturant. Pa eto, tako je, tako je to bilo. A tako je kasnije bilo. Recimo, ja nikada nisam imao prigodu sudjelovati na dodjeli svoje diplome. Tako se neko događalo. Kad sam dobio diplomu u na Zagrebačkim sveučilištima, bio sam odsutam jedan put u Americi. Drugi put sam bio onaj spriječen uh, Hercegovinom, tako da se to dogodilo da nikad nisam dobio nigdje nikakvu diplomu, a eto tako to Odradio budu. si sve, dobio si, ali eto, nisi primio. Netko je drugi uzimao, netko je drugi uzimao. Ali, ali ovo kad kažeš da znadeš uh, kad, si dobi, kad si čuo taj uh, unutarnji glas da je to, da, da je to za tebe. Kako si tu čuvao kroz različite faze života tu sigurnost da to je tako? Jer ljudi imaju da, da. u toku života svakakve ti dolaze ideje oko toga Jesam li ja pogriješio, jel to baš to? Jel? Pa čovjek se malo uvijek propituje, ali ja mogu reći Bogu hvala, ja nikada nisam posumnjao u svoj izbor. Nikada. To na početku što sam predbacivao i sve što... Da ne znaš, molitve da, dobre, da. Da. I sve što duže idem, samo stječem uvjerenje da je to uistinu istinu Božja volja, jer kad se mi prepustimo toj Božjoj volji, pa onda i kasnije vidim određeni moji životni putavi, kako nas je Bog pripremao na ono što će doći. Ko bi meni tada kazao 1994. godine da se ja sad malo dodatno priključim učenju novinarstva ovoga, onoga mi, tada nema uopće misli o radio postaj Mir Međugorje, nema misli o ovim medijima koje danas društveni imamo. Društvenim mrežama koje su danas. To u... je bilo tada neobjašnjivo. Moje kolege su mu govorili da sam ja ono malo prosvirao i tek vidim kasnije kad sam postao mladomisnik, ono, bio te godinu dana na službi u Mostaru, onda provincija kaže evo šaljemo te za ravnatelja, glavnog urednika, u biti još si mladi, iz dijete stvarati nešto što je danas jako globalno i tako tako veliko i sve to ima boži božiji put nas vodi kad se njemu prepustimo ja mislim da ne treba razmišljati što će biti samo se daj budi na raspolaganju božoj volji i onda se događaju i milosti i čudesa i zahvaljivanja da. Ali doista ove, ovo sve što si prošao u toku rata, to je de facto ti kud, kud si tišao, rat je došao. Mislim, od Dubrovnika pa da, u Bosne, Visoko, sin, sinj, krak, Peruća, da. Pokuš... da. Mislim, da. Pa bi, bilo je teško, jako teško. Meni je naj, najviše žao zbog jednoga. Imali smo krasnih želika kolega, sigurno bi bili svećenici. Ali nisu svi uspjeli izdržati te stresove, promjena dakle, mjesta. To su jako bile zahtjevne škole. Ja sam kasnije išao i fakulteta, nekoliko i postdiplomski doktorirao, doktorira, si, ali to, je sve, to je sve, ja bih rekao, dječija igra u odnosu na tadašnji, igra u odnosu na tadašnji sustav klasičnih gimnazija Isovačke, Franjevačke. To je sve kasnije laganica u odnosu na to što je bilo. E, u recimo dobiju, vi ste tada misliš u ovom U kojem ste vi bili školci Da, da, to je tada da. bilo i to su kriteriji bili rigorozni. Dakle 14 je nas došlo u prvi razred u Dubrovnik. Sedmoricu su kući poslali do Božića zato što nisu mogli pratiti školski program, da, da. a dobri bili učenici. Pa naravno, mislim, Dobri bili učenici. Pa, da. To, to to se ne može danas ovo što što se uči u školama ja ne mogu ljudima to ni objasniti kakav je to bio ritam učenja koje su to bile zahtjevnosti kakva disciplina kakva odgovornost kakva borba nas jednih za druge i onda kad smo se tako u ratu premještali mnogi su ostajali pogotovo oni koji su možda malo se još propitivali i, i nikada neću tu ranu zacijeliti što su bolji od mene možda i Bog, bogu draži od mene i možda bi više dali u svećeništvu i u franjevaštvu odustali baš zato što je taj nesretni rat nanio svoje ožiljke i ostavio biljege. Ali al, um... Jako mi je, o, nisam ovaj dio znala da, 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 ovim intenzitetom te se rat u tako mladoj dobi doticao, da. ali i drago mi je da se sad ovo rekao, jer nekad taj rat je donio toliko strahota u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, da čovjek stalno u tim strahotama, u stvari izgubiš iz vida koliko je on narušio ovu normalu, dakle, gdje nije bilo prva linija ratišta, niste sudjelovali vi kao branitelji u ratu, a koliko je vaše utjecao na, na vaše živote, na mlade Ma ljude, na djecu. To, to je bilo jako teško da. razdoblje, mislim da teško se to sada iz sadašnje perspektive, to Učim sada možem, da. može čak izgledati romantično. Ono. Ali to je bilo jako teško. Da, ne, razumimo, dakle mi smo iz Dubrovnika pobjegli bez ičega. Ja sjećam kad sam pošao u Bosnu brat Mladen mi je dao jednu jedinu jaknu koju smo imali u kući. Oni su svi na ratištu. Pa da. Braća da. su na ratištu, otac je čak bio pokojni um, uključen u obranu, u tu stražu, Naravno, čuvanje da. ne znam ni što nema plaće, nitko ne radi, pa da, odlazimo u Bosnu, mi se kolege skupljamo, ne znamo kako ćemo, nema prijevoza i tu crvenu jaknu ja pamtim, on je dao tu bundu, ideš kaže u Bosnu, da. jer nemaš ništa drugo. Pa da. Dakle ljudi kad, kad, kad ti dođeš u situaciju, nema opcije B, C, D, da. nema izbora, postoji jedno i jedino i s time ideš. Šta. Ti si onda dio dakle svog školovanja nastavio u Americi isto tako. Si. Da, to je bila džakonska, da, džakonska, džakonska da. godina. I kako ti se to dojmilo? Jako lijepo. Dakle, ja se iznenadio. Bio si u Detroitu i New Yorku, je Bio sam u Chicagu u kratko. U, u New Yorku sam ja bio na službi, a u Detroitu smo zaređeni. Aha. Negdje na pola puta. Druge, druge kolege su bili u Chicagu, Tako da smo se tu. Amerika je nešto složena. Evo je uvijek kažen mi nekada možda nepravedno gledamo na Ameriku. Mi je gledamo po East Riveru, po Hollywoodu, po ne znam nija vladama, da. predsjednicima Bijeloj kući. Nije to Amerika. Amerika ima jednu lijepu dušu. Govorimo o običnim ljudima. Recimo ja nisam, osim u Hercegovini i u Bosni, i u nekim dijelovima, recimo tako Hrvatske, susreo tako poštovanje i ljubav prema svećeniku kao u Americi vi biste na, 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 u sred grada New Yorka, na Manhattanu, gdje smo mi stanovali, ako nosite nešto, priče vam ljudi, ako vide da ste vi u habitu ili nosite kolar, mogli vam pomoći. pomoći. Da, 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 I stvarno da, da, da. su srdačni. I crkve su otvorne. Pazite, mi možda i zaboravljamo, ne znam kakva je sad statistika, ali 40% Amerikanaca odlazi na nedjeljne mise ili liturgije. Da. Odnosno na Evropu, europa je možda nek 20%. Tako da Amerika ima i tu jednu drugu sliku. Ali meni se to toliko puno svidjelo da ja nisam htio ostati. <laughs> nisi htio otići? To je živa istina. Da, da. Nisi htio otići? Nisam da? htio ostati u ostati da, da ti se ne da. svidi toliko. E, se, nisam, nisam sebe vidio, to je vjerojatno Boži glas opet, nisam sebe vidio u tom riješenom sustavu. Nisam ja za toga. Meni se to učinilo e, predobrim, da bih ja mogao ostvariti na takav način svoje franjevaštvo. Meni se učinilo. Naravno da naši tamo uh, svećenici, misionari, fratri imaju ima bezbroj teškoća posla. i posla da se razumijemo, <laughs> ali nekako je sve to malo drugačije odnosno na moj mentalitet, tu su sustavi, tu je riješeno. Ja sam osjećao u sebi da bi bila mala izdaja ako se ja ne bih vratio barem nekoliko godina u svoju Hercegovinu i dao toj bazi, tom narodu jedno hvala za tolike molitve e, toliko oni mole vole svoje svećenike, fratre I, i baš zato meni su baš pitali, znaju svi da mi je bilo dobro što se kao vratio, baš zato rekao što mi je bilo dobro da, ima to, ja ima sam da, uvijek na... volio izazove n, n, nije, mi, nije mi nekako u planu i dan danas ne mislim se negdje skučiti, ne mislim se negdje ne znam nija u konfor staviti i odatle promatrati ovaj svijet koji možda e, propada ili ide u spasenje, to je sa pitanja. Da. <laughs> Dobro, to ćemo. E, ide u spasenje, nadamo se. Pa, da, vjerujem, pa, u ja, pa vjerujem u to. Pa to, pa da. A, ali e, kad si se vratio, dakle, natrag u Hrvatsku, u, u Bosnu i Hercegovinu si se, se vratio, da, da u Mostar. Da. I e, kako si se ti s medijima i nekako, evo, kako je taj, to zbližavanje išlo tvoje? Pa ja sam već u ratu, kažem, bio uz medije, tada jedini mediji na hrvatskom jeziku, dakle, ništa, nikakva signala od, od prilike gotovo od Šibenika do Dubrovnika nije bilo osim radio postaje posušije. Nikakva. To, se, to su tada pravili emisije BBC, CNN, čak su to prozivali, Hercegovački CNN, a to je opet bila Božija providnost. Zamislite, Frajozo Zovko preko nekih ljudi i radio posluš je dobio da šiljač od jednog kilovata koji se stavi na brdo radovanj u ratu. Nitko nije tada mogao razmišljati da će biti biokovo granatirano, Naravno, nema signala, da. nema ničega. Dakle, nema ničega. I, i zamislite da smo mi davali izvješća za hrvatski radio na sljedeći način. Dakle, i ja sam ih davao, imao mi sada tonske zapise, to sam radio iz Bosne. Mene su bili zarobili u Visokome jer sam za Hrvatski radio prvi program izvještavao o početku rata koji se sjećaju Sarajevu, 92. godina, Holidein, hoće li Muratović dignuti onu tamo u Višegradu, hidrocentralu. I onda su me priveli policajci, ali nisu znali tko sam. Oni su zapravo tada tražili neku drugu osobu, pa su pogreško mene odveli kući u, u tu policijsku stanicu, pa su me vratili oni čak kući i kasnije smo postali dobri suradnici. I evo, tako sam se ja bio u medijima od početaka i čak i u Dubrovniku. Pater Majić, kad je Dubrovnik bio već gotovo okupiran, nema nitko ići na radio Dubrovnik. Bio je novinar Jelavić, Joško Jelavić, on je ostao. Sjećam se Želimir Puljić, nadbiskup, on je dolazio Doslovce voditi program, nešto reći ljudima. Nešto <laughs> reći ljudima, pa To, da. to je sad nezamislivo Da, da, da. I sad smo mi, pazite ovo, na obične one VHS kazete snimili bi izvješće na radiju i slali bi ga nekakvim autobusima, oni su išli ovamo preko... Okolo na okolo, sklos, da. Okolo, nije bilo <laughs> mosta, nema nijem. ničega, preko, preko, preko paga i tako dalje. I onda kad sam došao u Zagreb, već sam malo surađivao u glasu koncila. Tada se Hrvatski katolički radio pripremao s programom 1996.7. godina. Pokojni pater Mirko Mataušić je bio glavni urednik. On je čak kasnije, kad sam ja bio zaređen, izgovarao neke misli da bi mene moja provincija poslala u Zagreb, da ja budem tu na katoličkom radiju u Zagrebu, ali što je govostva imala drugi plan da ja budem u Međugorju. A tu se nema onda, ne može se petlja u te planove. Pa to je tako pa da, bilo. <laughs> Dobro, kako je onda bilo na, na, kako, s Radio Mir Međugorje? Dakle, ja sam godinu dana kao mladomisnik djelovao u našoj kući samostanu, u Franjevačkom Mostaru, gdje je provincijalat i radio sa studentima, jer sam to u Zagrebu radio, ovdje sam uređivao studentske novine Moj kamen, i bio u toj studentskoj... I si pokrenuo Udruz... u stvari taj klub. Pa Božo Skoko, Franjo Skoko, ja i još neka nekolicina ljudi smo pokrenuli zavičajni klub, klub Hercegovačkih studenata u Zagrebu. To, to je bio herojski posao. Mi smo tek kasnije saznali da je bilo gotovo 15 pokušaja priješnjih naraštaja. I uvijek bi netko to sabotirao. A koje godine ste vi to napravili? 1994. 1994. 1994. Prva godina mog fakulteta. I onda 1995. je kao službeno klub osnovan, ali već smo počeli razgovarati. Bila osnivačka skupština. Ma to su bili veliki događaji Kad se to sjetimo, meni se čini da ja sad ne bi imao tu ni hrabrost, ni energiju. Pa da, i ne bi vjerojatno, ali onda si je imao pa kad Pa mi je smo treba. sve to sveli, pa mi smo, mi smo napunili kino forum, tu je bio rektor, tu je bila razina, tu su bili predstavnici vlade, to, to je bilo, mi smo monografiju nakon toga izdali, tolike tribine organizirali, znanstvene skupove. Ali zanimljivo što kažeš da su 15 puta prije pokušali osnovati klub hercegovačkih studenata u Zagrebu da nisu uspjeli. Nisu uspjevali, mi smo to, tu moram reći, strateški božo skoko, onaj fine stvari uradio, onaj, mi smo to sve u tajnosti. I stvarno nitko nije znao dok nije bilo gotovo, gotovo. Samo uži krug ljudi. Super. Jer bi prije to uvijek bi se pojavilo sa strane tko šta gdje kud. pa eto to je uspjelo i Bog hvala do dan danas to pa da, jako lijepo funkcionira. Pa da, Hercegovina je dala toliko studenata da. u Zagrebu. I jedno da se vratimo, onda sam bio u Mostaru godinu dana i ljeto je. Ja sam otišao malo kod obitelji, poziv provincijala. Ali to neočekivano, dakle nikoga se ne mijenja baš nakon godinu dana, ne premješta, da. a, a započeo sam baš neke projekte sa studentima Trbina u Mostaru, ideš u Međugorje. I to za ravnatelja informativnog centra Mir Međugorje i glavnog urednika radio postaje. Bože, meni suze, pa kako, šta dje? <laughs> tek si se tu smijesti organizirao. I dolje li... sam došao, to je bilo za Čecima, Framiljen koji je bio prije mene, radio, Marljivo i drugi. I onda smo počeli stvarati. Programa je bilo malo, pa produžuj, produžuj, produžuj stvorili smo program od 24 sata, organizirali novinarske ekipe, oni su radeći i učili, mi smo imali, ja sam napravio jedan na lažni studio, o broj 2 gdje su oni radili, a program, to nije išlo u program i tako da je to izraslo da smo mi bili, evo to se možda zaboravlja, prva radijska postaja na hrvatskom jeziku koja je došla na satelite dakle 2002. godine smo mi došli na satelit gdje nas je cijeli svijet mogao čuti danas to ne izgleda toliko značajno da, da, da. ali u tom vremenu pa, kad se naš program javio na božić baš sam ja vodio program javlja nam se jedan slušatelj podrijetlom iz roškog polja u njemačkoj pa to je, to je čudesno bilo. Pa da, pa naravno, za povezivanje ljudi, za da. E, Evo zajednicu. prošlo je od toga, kaže, 20 godina, ali to je tako, tada bila revolucija. I onda smo širili odašiljačku mrežu. To je bilo jako teško. Međunarodna zajednica ima regulatornu agenciju za komunikacije. Mi da nismo, danas možemo to reći, bili po svim parametrima, barem tri, trostruko bolji, kvalitetni, jači od drugih, ne bi dobili koncesije. Naravno. Pazite, nikada ni jedan mediji s hrvatskog teritorijalnog područja, ni u vrijeme bivše Jugoslavije, nije došao na Kozaru. Dakle, i tada politika nije dopustila da odašiljač Zagrebačkog radija, Hrvatskog radija bude na Kozari, a radio postaje mir Međugorje je došao na Kozaru. I to zamislite, zahvaljujući Srbinu, Gavrilu pokojnom Bobaru. I ja vam moram reći kako se Bog vodio svojom milošću da su mnogim stvarima nama i muslimani i srbi pomogli pa gotovo bi mogao reći više nego naši katolici hrvati ali reći ću u istoj mjeri to je nevjerojatno da nam čovjek u tom trenutku daje svoje mjesto svoj stup svoju kućicu da stavimo mi odašiljač na Kozaru, nad Banja Luku i odatle pokrivamo to, to je nevjerojatno nevjerojatno kada će joj gledati da, a to u tim povisni, okolnostima da, pa da. a dobiti te koncesije, dobiti te dozvole to je toliko teško a, a mi smo ovako rekli nećemo ići nigdje s mitom i korupcijom tako je da, sad nikom mogu reći iskreno ljudi su, ljudi su otvoreno tražili novac. Pogotovo moram reći, ljudi koji su vodili tada odašljače i veze u Hrvatskoj, svega je bilo. Ali Bogu hvala, mi smo rekli naš stav, ćemo na Božji način, ništa pa nikome na ne nudimo, način, na pošten je. način. Da. I vjerujte, kasnije i ti ljudi bili su sretni da su mogli nešto učiniti iz ljubavi. Pa da, naravno. Za dobro. I Za dan dobro. danas ja sretam te ljude, e, nije ih sram nego su ponosni pa da. kaže baš mi je drago da smo to tada učinili i znaju to i drugi koji su vodili taj proces i hvala svima pa da. a sad gledajući o, ti si stjecao dakle to iskustvo dakle i, i odvajao puno vremena svoga i, i znanja i svega za za komunikaciju za širenje e, dobre vijesti iz međugorja i, e, i dijeljenje sa, sa ljudima e, kako se to sad prenijelo na ovo vrijeme na današnje vrijeme ti e, puno si govorio dosta glasno rekla bih među svojim kolegama o koroni e, neki predbacuju i kažu da se ne trebaju svećenici miješati u tu raspravu koja je prisutna u društvu e, oni koji su protiv kažu da to nije mjesto svećenika da nemaju dovoljno stručnog znanja da, da ne trebaju zauzimati stranu jer postoje različita mišljenja među vjernicima jel evo kako ti to vidiš zato sam i željela da malo ispričaš ovu svoju povijest rekla bih i profesionalni doktorirao si iz komunikologije članke pisao knjigu napisao dakle kako ti mene zanima najviše u stvari kako ti kao svećenik to rekla bih iznutra gledaš ja? pa ja mislim da, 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 da je to izazovno mm -hmm. dakle ja općenito kad god nešto radim imam jednoga savjetnika to je isus krist i vjerujte željka ja to i drugima kažem kad imate nedoumicu što ćete i kako ćete učiniti sasvim je dovoljno savjetovati onoga koji zna sve a to jedino isus krist zna sve i ja ovako kažem, što bi sada napravio Isus Krist? Bili Sus Isus Krist prešutio na ovu sablazan. Bili li Isus Krist ostao miran kada vidi što se događa s njegovim Jeruzalemom. On je plakao nad Jeruzalemom. Plakao. I onda sam rekao da, da je služba nas pronosti Isusa autentično. A on je istina. A danas ako nećemo izgovarati istinu u vremenu kad se zbilja laž nametnula kao program života, nije to sad više povremena, povremeni izlet pojedinaca, to je doslovce program. I ja vam mogu reći da, da su nevjerojatne rijeke svećenika od kojih ja imam podršku da, nevjerojatne. Dakle razumije se da možda imaju onih koji, koji iz svog kuta gledanja kažu ne treba tako, ja ih ja ih isto volim. I koji imaju istog savjetnika, ali da, ne dobiju isti oni, savjet. oni smatraju da, da to treba uh, tako. Ja mislim da, da, da je ovo situacija u kojoj se mi nalazimo, možda najsličnije ono je kad Isus ide na put križa, a Petar se sakrije u dvoru Pilatovu. I čak se od sluškinje žene krije. Čak je i pred jednom običnom sluškinjom. A ja kažem, uh, uh, vlasti ovog svijeta su sluškinje u biti. Ba, naravno. Sluškinje. Ba, da. Budimo mi realni. Ma da, pa radi što im sluškinje. se kaže, e. naravno. I mi zamislite to se vidi da mi danas pred takvim sluškinjama zakažemo u navještaju istine. Ja nikada nisam volio politikanstvo, niti sam se ja Mene uopće ne zanima stranka, niti ću se fascinirati ako oni kažu da su oni naslovu kršćanska i da su oni, ne znam, naravno. nije liberalna. Mene zanimaju programi. Mene zanimaju re, one prave realnosti, što radi, Djela, što čini pa što radiš. Jer to je danas postalo toliko sve fejk da, da to moramo prokazivati. I u tom smislu da, mislim da je sveđenikovo ne biti u dvoru Pilatovu i ono promatrati dok sve završi, dok Isusa razapnu, pa ćemo se mi onda pojaviti na sceni i pričati neku svoju priču. Ja, ja stvarno se propitujem sve će ovo željka nekad proći pomalo je već možda nazire se, je, nazire, kad se govorimo o nazire se barem ovaj psiho, psihološki da. kraj kada shvaćamo e, kada shvaćamo da, kada, kada shvaćamo da, da trebamo drugačije pristupiti ovom problemu ja od samih početak ja sjećam prvi svoj video kad sam snimao ovoj pošasti dok sam vozio u Međugorje jedini vozač sam bio i smijao se sam sebi ono ja žmigavac uključujem kome Dakle, nitko nije hodio, to, to, to je bilo onaj ožujak, polovica ožujka 2019. Pražnice, jeste, Ma to je bilo, ja sam namjerno išao na radio, ja sam mogao voditi emisije kao što su mnogi radili na daljinu, ne, ja sam namjerno odlazio u radio, a, vodio uživo emisije, želeći ljudima poručiti život ne smije stati, ne smijemo se uvući u strah, mi moramo i dalje funkcionirati, mi i dalje moramo kazati tu smo živi smo i tako da mislim da, da nam nije biti negdje skriveni teže je se izložiti pa nije, nije lako vi ste to prošli šta znači biti u javnosti kada svatko bez ikakvog predznanja nije ni poslušao čitav uh, razgovor niti je pročitao kolumnu, oni no, će komentirati dakle, dakle sve to treba nositi Ali ja se s tim jako dobro nosim iz razloga što ja ne nastupam da se želim ikome svidjeti ja niti idem na izbore, niti mi treba nekakva karijeristička priča, ne treba mi nikakav dodatni uspjeh. Mislim da sam sretan, miran, kad navečer mogu leći, da sam taj dan učinio sve što sam mogao, da sam bio glas onih koji ne mogu doći u javnost, koji su obespravljeni, koji mi svaki dan pišu kako su ucijenjeni, koji plaču E, misliš na covid potvrde, na pa ljude to, koje pa se ocjenjuje da se cijepe, moraju se cijepiti zato što da bi mogli raditi dalje ili da bi mogli ići u školu. Ma to, to je užas, ja ne znam evo mene jedno od ovih pitanja najviše je golica kako smo mi uopće došli unutar Katoličke crkve, kako smo uopće došli do toga da mi razmatramo o savjesti li ona posljednje mjerilo čovjeka? Dakle, mi smo toliko u ovom vremenu postali svjetovni. Toliko smo počeli osluškivati glas ovoga svijeta, što kažu glas razuma. A što je razum? Razum je u biti pod skup onoga što je čovjek. Mi imamo puno vaći, većih alata od razuma. Pa, e, e, naravno, ali... E, ne smijemo ga još obići, razum naravno. je važan. Ali, ali raspravljati o savjesti. Dakle, ona je, nema tu, to je lekcija ja bih rekao osnovne škole na teologiji moralnoj. I mene, i mene čudi čak određeni vrhunski moralni teolozi da žele pomalo relativizirati savjest. Jer ako mi danas savjest relativiziramo i obezvrijedimo, na temelju čega mi možemo sutra braniti tezu da se jedan ginekolog može pozvati na priziv svoje savjesti i da neće vršiti pobačaj. A znamo koliko smo se godina i za to borili i dalje I, i, se borili. hvala Bogu, to je dostignuće da postoji konsenzus da. međunarodni oko prava e, na priziv savjesti. E sad mi možemo govoriti da mi tu savjest malo bolje odgojimo. Tako je. Da, da mi svi Naravno. se u utu... to... E, ali bez obzira, čovjek, taman da mu je savjest formirana i skrupulozno, dakle preosjetljivo, ili je okorila, on ipak po njoj mora postupati. Ali ono što... Ona, ona je zadnje mjerlo. slažem se, ali istovremeno mislim da tu postoji jedan, kad govorimo o ovoj prisili vezanoj za cijepljenje. Biskupi naši su, Hrvatska biskupska konferencija je jasno rekla da se protivi bilo kakvom nametanju cijepljenja dakle ljudima i da se to ne, nije, da to nije prihvatljivo da se to radi. Dakle prisila. Ali ono što sam, što je doista u ovoj situaciji sa covid se pokazalo kao problematično i kao jedna vrhunska manipulacija je bilo upravo to stvaranje Uh, okruženja u kojem uh, kao uh, 100% znanstveno je sigurno Sigurno je da, uh, da uh, je cijepivo štiti. Sigurno je da, ono, da oni koji se cijepe ne prenose zaradzu. Sigurno. Dakle, oni su, uh, niz laži je u stvari iznesen, koje u nekim trenucima jedan dio ljudi, pa niti svećenika, niti u crkvi, nije niti razumio da su takve kakve su bile. Mislim, da, da, to je, pa to su jel, teške manipulacije. Jel to je, to su takve, jel, jel, um, s jedne strane, ti stvaraš atmosferu u kojoj bi čovjek koji se ne cijepi kao bio opasno za drugog čovjeka, a u stvari onda nakon toga se shvati da je to cijela izmišljotina, da oni koji se cijepili da su sad postali veća opasnost za druge nego oni koji se nisu cijepili. Ali mi koji smo to u desetom mjesecu govorili, bili govorili, smo da, idioti tako, i kreteni. Da, da. U desetom mjesecu, pazite, je u meni, desetom mjesecu 2020. Do... Ne sada prije dva mjeseca, pa, već u desetom mjesecu 2020. Ali tako. sada pogotovo pa pa u zadnje vrijeme, čak kad je... Kad je, kad je postalo i pticama na grani, jasno. jasno što se događa. Ali, ali meni je dosta, na vrh glave je meni hrvatske naknadne pameti. Slažem se, i da. I heroja koji će, koji će, kad ovo sve prođe, i oni koji su nas lagali i obmanjivali. Pričati priču, I priča kao, priču kao da, su, e, kao kao su da nisu spastelji. to govorili što e, to su to. govorili. Ta, e, to je to, se. naše pamćenje. Dakle, ja kažem na temelju čega? nitko od nas, ja mislim da, da danas ne treba raspravljati da mi ne cijenimo naravno da cijenimo ljudi koji rade u zdravstvu pot... oni pa su što... najizloženiji pa ja sam lječnica, moj je lječnik pa da... mi imamo prijatelje, pa e, naravno ima je teško i o tome ja mislim to se pretpostavlja da ih poštijem pa nema da. tu raz razgovora o tome ali, ali određeni određeni ljudi koji daju tempo mišljenja unutar tog medicinskog kružoka svijeta pa ste mi sjećamo početaka gdje, gdje ljudima nisu dali na sahrane ići. Ali, ali najbolja fora je ovo što ti kažeš Na početku, dakle, da. kada je krenula e, korona Ali ljudi su, e, ljudi su bili e, spremni prihvatiti 2020. I slušali su? I slušali, mislim svi su slušali. Ali kad smo shvatili kad da je su stavakli, to laži, svi, su, svi su se držali svega, svi smo od doma gledali. Mi su, re, su zatvorili su crkve, pa nisu se ljudi bunili. A i zato što si vjerova, ako je to tako opasna, zarazna bolest, da, da. mi ćemo se postupat kako treba. Ali onda kad shvatiš da jedna pravila vrijede za jedne, druga za druge, još kad shvatiš da cijepivo, nije cijepivo čovječe. Nažalost, mislim, nažalost ne pomaže. Da. da kažem, ja, ja nikad nisam čak ni htio prebacivati od početka sam govorio u svojim emisijama mi smo čak zbog toga imali teškoće nas su skinuli sa međunarodnih aplikacija znate imate na pametne mobitele, radio postoji Mir Međugorje su skinuli većinom zbog mojih emisija Agape gdje sam ja dovodio ljude koji, koji su, govorili su govorili druga drugo mišljenja drugo a ne, to je bilo zabranjeno Dakle, skinuli su vas aplikacije? da, kako ne, skinuli su nas i do dana današnjega dakle, druge blokade, zbilja. da ne da. spominjemo. I, i, dakle, to da. što se sad događa generalu Vu i ovim reperima, da. to su prvo Ma, napravili radio Mir -Metur. Pa naravno da, da su napravili. Zato što je naša radio postoja, pa i među ovim svim, recimo tako, koji se smatraju vjerničkim, katoličkim, ja sam potpuno uvjeren do kraja odradila svoju ulogu. Mi nismo, ja kažem, nema potrebe da, da pravimo novu državnu televiziju, pa već su sve uzeli. Sve je tamo, gosti su po njihovom ukusu. Tako Ako je. Ako mi nećemo pružiti nešto, je. Drugo, se. nešto drugo, onda, da. Ne onda je to smisla, bilo. A pa to su bile teške borbe. Što sam ja sve prošao kroz to razdoblje, kakvih pritisaka, nagovaranja, da odustanem od nekih gostiju, pa možda bi bilo pametno, pa vidiš da ljudi umiru. Znate, ta, ta konstatacija, to je najgora moralna ucijena. To mi je zbog... tako nisko, ljudi umiru. Da. Pa vidim ja da ljudi umiru. Pa da samo je pitanje zašto ali, umiru i, i što je to onda kad je počela spričava, ta prica o cijepiju, mi smo se svećenici udružili, do duše naš četvorica smo u javnost, a nas ima preko stotinu na popisu. Da. I to je na neki način stvorilo ozračje da je Hrvatska biskupska konferencija stalno vijeće. Ja vam kažem sada, to sam jučer rekao na Hrvatskom katoličkom radiju, a, izjava stalnog vijeća. Hrvatske biskupske konferencije na stranu što je kasnije bilo vrludanja izjava Ali to je službeni dokument Naravno, Privatni intervju je nešto da, drugo Dakle se, da. ta izjava Će biti povijesna izjava da, da je jedina biskupska konferencija Na svijetu kazala Da se ne smije nikog prisiljavati Na cijepivo tako. Da covid potvrda ne smije biti razlog Otkaza Prisile, na poslu tako je, i prisilje, tako dalje. Tako Dakle oni su stali U slobodu ljudskih prava ja kažem, mi možemo naći i bezbroj prigovora, ali taj dokument od početka studenog mjeseca, to je kapitalna pobjeda, pobjeda molitelja koji su molili, pa i ljudi koji su bili u Zagrebu na trgovima. Ja vam neću jamčiti da neće doći trenutak kada će na trg izići, ako jedino koji bude sram, da će na trg izići ljudi koji su izvarani cjepivom koji su primili dvije, tri, četiri doze, a nije ih zaštitilo. Nije im dalo onaj mir i sigurnost koji im je jamčio, onaj koji ih je prisiljavao na to. Prema tome, ako ja vas prisiljavam na nešto, moram i za to. Naravno, preuzeti odgovorno Naravno. za to, pa to je cijela priča vezana. Ja sam govorio ljudima, Naravno. vas poslodavac prisiljava. Tako je. papir, recite, molim vas, vi potpišite, da vi meni naređujete da se ja cijepim. Tako Ako je. ja vama kažem da slobodno možete piti ovu vodu, tako. a vi im kažete dajte, potpišite mi, ja ću vam ono odmah popisati. Jer tako vjerujem, jer ću ja, ja da, provat... popi, tako je, tako je. Tako Ali to je bila tolika obmana. Novac. Dakle, da se željka mi lijepo, iskreno razgovaramo. Ogroman je novac ušao u medijski prostor ja iz poštovanja i pristojnosti prema svojim kolegama jer to su sada u svim tim medijima su ljudi koji su sa mnom u nekim dionicama života ma da pa sigurni su i u listri medijima mnom, prijatelje, moje, ljude ljude koje muke. poštujemo tako je. dakle što bi se seljački reklo vrećama se donosi pa da pa to je evo sad neki dan je odnosno početkom siječnja je u, Be, u luksemburgu parlamentu svjedočio e, e, f, jedan francuski e, profesor koji se cijeli život bavi epidemiologijom i cjepivima mm. i on je naveo brojke e, milijarde eura e, e, koji su ušli u francuske medije dakle ti u stvari imaš e, država financira medije da bi, drža, da bi da. ti mediji podržavali narativ koji politika priča. Pa to je, dakle to je totalno jedno. Pa to su uh, užasne stvari. Mislim ja ne, znam, ja ne znam kako ćemo se mi izvući iz toga. Ja ne ja. znam kako kako ćemo, ja, ja sada malo sam i zabrinut kao čovjek medija, kako će većina medija iz svega ovoga iznova izići i vratiti uh, povjerenje i svoju vjerodostojnost kad su cijelo vrijeme bili zapravo, ja sam rekao, ja sam u kolumn napisao, nema ja nikakvih problema da bilo čiji medij ili vaš podcast. Pa da, pa naravno. Vi reklamirajte, ali mora u zakonu o medijima u vrhu stajati da je to promiđbeni program. da Dakle, mi, mi smo naše... I postoji obaveza da mora stajati u zakonu. Vjerujte obaveze. mi, središnji dnevnici su u, barem u svojih prvih 15 minuta emitiranja o zakonu o medijima, ako ćemo biti dosljedni, morali gore stavljati, dakle, središnja informativna emisija morala je gore držati promidžbeni program program, promiđbeni program a da ne kažem o nekim emisijama o, pazite imate ljudi koji su osamljeni stariji naši nema njemu doći njegova kćerka da ga ohrabi mama moja ba nije to istina što govore pusti ne boj se ona sama sjedi ovako i na večer gleda taj promidžbeni program gleda mrtve gleda jesove gleda cijeplje. gleda bol, bolesnike pa ljudi moji, ja sam jedan put paralelu povukao, da smo mi u ratu, evo spominjali smo rat na početku, zamislite da je, da je Branimir Dopuđa i već ko je vodio dnevnik, kad nas je pozdravljao, ma gdje bili, da smo mi počimali, dobra večer, dragi gledatelji, danas je poginulo 30 branitelja, da. 40 torica su ostala bez noge, tri su sela spaljena, da, troje djece je ubijeno, da. Pa mi bismo, mi bismo bili okupirani naravno, za, za bez ispaljenog ispaljeno metka. A mi smo govorili, ohrabrivali. Da, pa naravno. Dakle, ja ne mogu razumijeti kako smo mi danas na jedan put došli, zapravo razumijem, u, ta, u taj svijet, da, da je zapravo ono što je intima. Evo, vi ste medicinske struke. Kako smo mi na zaboravili da se diagnoza ne smije javno otkrivati? Ma ne samo diagnoza, to, taj, teror, taj teror u bolnicama gdje se ulaze snimateljske ekipe i prisiljavaju ljude koji su u bolnici. A ne smije doći majka djete pohoditi. To je prva stvar, da ne smije niko pohod... Ali druga stvar, dakle ti ovisiš o brizi ljudi u toj bolnici. A ti bi sada kako ti kameru gurati, gura mikrofon pod nos, postavljati pitanje i ako ti misliš drugačije, ja stalno imam u glavi jednu trudnicu, ja mislim da je u rijeci bila. Ona je dobila koronu, oporavila se i nju intervjuira bezobrazna novinarka i postavlja je pitanje kao pa da li bi bilo bolje da ste se cijepili? I žena odgovara, kaže pa to... Uh, uh, ona je pokušala prvo kao lagano uvjeriti, a onda ju na kraju postavila izravno pit. Pa zar ne bi bilo bolje da ste, Ono, ko propaganda, ej, to ne možeš vjerovati. ne, to se vidi. Ne, zar ne bi bilo bolje da se... A pa ona, bilo ispada kad su išli uživo se javljati. Pa da, da, ljudi... Pa ne, o, to ne smijem reći. Da, ali, ali ta trudnica njoj odgovori... A, I u tim uvitima ona njoj odgovori, ja mislim da svatko to treba Odlučio za sebe se. odlučiti. Daran. I to, I to, nasilje nad ljudima u bolnicama. Da, i to licitiranje. I to, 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 meni sliči kao na upad, uh, jel se zove to Danka Partizanka, sad je tako zovu ova, što je na terasu išla od, od Marka Perkovića. Da, čula sam da, na... da ju neki tako zovu. Da, da, da. sad u ovom novom <laughs> da, nekom re... što, što su zabranili. za Što su i zabranili, zabranili se. Eto pa znam za dokle smo mi došli. Ali znate zašto? To je ta, to je ta, to licemjerje. Da ti zabraniš da tebi RTL-ova voditeljica, pastorčić, moj, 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 mira. ona u srijedu, prošli tjedan, zove te dečke u studio, hvali, citira dijelove, ona navodi tekst iz, iz, oduševljena. Te, iz te, oduševljena. zato je li ona mislila da on napada one koje ona misli da on smije napadati. A onda kad je shvatila da on u tom tekstu kritizira i nije, druge... Nije ona shvatila, neka se ne uvijedi, nego su joj nazvali. javili šta treba shvatiti. E to je taj problem. Da, to je problem. To je taj problem. Dakle, ruglo. I, i ruglo, ova cenzure. Dakle, razina cenzure. Da, dakle, cenzure. da, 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 da producent, je... da onaj koji je izdao da. album, dakle koji je sudjelovao u snimanju koji je u odabiru pjesama u objavi tih pjesama on sada nakon što su objavljene nakon što su neki mediji neki političari to kritizirali da on da. ga povlači ali vjerujte vi meni ima jedna moja kolumna baš je tihomir dujmović sad će moja knjiga uskoro izići knjiga će se zvati šutnja izdaja u zlu vremenu dakle tamo sam ja spomenuo sve možeš ovim nekim strukturama spomenuti samo ne novac i tita. Ne dira im tita i novac. I oni tamo imaju jedan stih u tom repu o titu. Vjerujte je, je. mi da toga nije ovo drugo možda i prošlo. I o titu i LGBT ima, da, dva, da. ima Ima, ima, je, je. Tu, da, da. Na spomenju različitih partizanki prešli bi oni preko toga. Da, ali ne bi. Ali, nevi, ali nevi preko... nevjerojatno je da danas mi, dakle, repere zabranjujemo, ali da. to je poruka. Je. Dakle, to je poruka, to je poruka svakome od nas. Da. Dakle, slažim se, slažim bit ćete se. cenzurirani, dakle mi se sad ovamo mislimo samo da faktograf što to radi ili, Redovito i cenzurira, mene na, na društvenoj da, mreži. Da, da. Kad smo mi svećenici, zamislite mi svećenici napravimo jedan spot 15 na svećenika, u zašt djece. Da. I to prilike svećenici ovo izgovarali, svećenici su budućnost našeg naroda. Drugi svećenik kaže, svećenici su naši budući nogometaši, gospodarstvenici i tako. Ne, svećenici već djeca. Djeca, eto. Djeca, e, može, ne, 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 svećenici, svećenici govore, su, ja. Svećenici govore, ja. djeca su budućnost e, našeg da. Da. naroda. I oni djeca su nas buduć... kažu da je to neprimjereno i da se tu laž govori. Dakle, svećenici o djeci. E, da, je, ba, to da. je to i, Pa to je... I, dakle, uh... cenzura i sad se brani jedan rep. Ja bih rekao, to je jedan, jedan vic, to je jedan, jedan, jedan pa da, žanr koji je uvijek bio dopušten čovječe. Ali s druge strane problem su ti kriteriji. Dakle ako ti e, kažeš da ako je u petak prije nekoliko dana da, da. PR e, političke stranke možemo. rekao da su dobra stara vremena kada su ubijani svećenici. Dakle reagirao je na nešto što se kaže. I to ništa. I on onda kaže da je to bila ironija da se on našalio da ne znam što. I to nikom ništa. Dakle, nije dobio otkaz, nisu prestali s njim suradnju, nisu ga pribili na stup srama, što je sve zaslužio netko ko se na takav način odnosi prema činjenici da su ubijene stotine i stotine svećenika, časnih sestara, civila, jedino zato što su bili katolici. Da. I taj čovjek ništa. A ovi reperi zabrana da. Dakle, oni koji, da. koji, koji bi ubijali nevine su dobrodošli, došli, a oni koji prozivaju one koji pa koji iznose svoj stav, ja opće, ja, niti sigurno, moj stil sigurno nije ovakav rep, niti psovke, niti... Pogotovo pogradne riječi, tako to ali, ne možemo podržati. Tako je. Ali, ali, ali čekaj, zabranjivati... da ćeš ti njega zabranjivati zato. Ne radi psovki, već ćeš ga zabranjivati radi toga da. što on se usudi kritizirat ljev, nekog s ljevice. Pa to je, to je do, doista ide prema, prema onom kako je to izgledalo u Jugoslaviji komunističkoj. Pa idemo tome jer ne znam tko je jedan put rekao kaže u Hrvatskoj možeš pobjediti na izborima ali ne možeš imati vlast. Dakle ja mislim da, da je to tragedija da, da se ništa nije promijenilo. To, Dobro promijenilo to... se ja mislim da se pa, ipak promijenilo. Pa ne, usmi, promijenilo da, se mi imamo svoju državu toga, i to da. Ono, toga. Ali, ali nažalost te ekipe i dalje vladaju koje su naviknule i imaju te stilove kako se to radi. Dobro, ali imamo i sada, evo, imamo svoj i mi imamo domovim, svoje stile, imam, imamo domovine imam. i, i radi se, i, ali i još sam ti samo htjela vratiti se na ovo pitanje oko korone. E, e, ti si u puno navrata e, govorio, s jedne strane iznosio stav e, kritički prema e, covid potvrdama, prema prisiljavanju ljudi, prema iznošenju laži i zabrani, e, zabrani u stvari iznošenja argumentiranog drugog mišljenja, a istovremeno si uvijek e, u toj svojoj komunikaciji sa puno ljubavi e, i poštovanja govorio i o svojim e, subraći i onima koji drugačije misle o tebe i o svojim nadređenima i o papi i o svetom ocu ima jedan dio e, e, vjernika koji je o papi počeo govoriti na jedan totalno neprihvatljiv e, način dakle Ma to, to je neprimjereno dakle e, zato što smo mi mi smo jedno društvo koje gleda crnobijeli svijet. Da. Ja tako ne mogu funkcionirati. Pa naravno, svijet nije crno-bijeli. Ja danas mogu kazati, ne znam, nije, ja vi ste nešto napisali da vam nije dobro. Da, da se to, ne slažiš smijemo to, ali mi Hrvati, ne znam, Nija što je u nama. Mi to sve osobno shvaćamo. Mi odmah imamo neprijatelja i tako dalje ja nemam s tim baš nikakav problem, dugo sam u tom medijskom ringu, da bih ja to sada ljude gledao privatno, ako mi on kazao bilo ti je dobro ili bilo loše, to može samo poslužiti da se ja malo Popoče, preispitan. čovjek, tako je. E, evo vidite kako je e, baš, baš jedanput jedna meni kolegica novinarka reče, kaže, no Framario, kad je došao papa Franjo, pod navodnicima, vi ste ga najviše ubranili u hrvatsko društvo, ste unosili njegove načine gledanja na crkvu, da bi danas neki kazali kao da sam ja protiv pape zato što ne poštujem cijepljenje ja sam rekao to što će se papa cijepiti ja stvarno poštujem njegove pa naravi i njegove da. godine i u redu i to što će on ja. pozvat nekog drugog to je njegovo to, to je pravo to. a, a tako da, pa papa pa, ovaj, pa, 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 ovaj sa sobom nosi ja mislim puno toga što, što mentaliteti našeg vremena još ne mogu shvatiti pogotovo mi naš naš ovaj dio a crkva je široka zajednica dakle crkva nije samo hrvatska crkva nije samo konzervativni dio našeg naroda koji je naviknuo ono crkva da, je rekla da, da. dakle imamo mi tu bezbroj područja gdje su velike nevolje i teškoće i papa tu pokušava donijeti evanđelje na novi način meni se posebno sviđa njegov dio gdje on govori da pastir mora mirisati na, na ovce ja to kažem a ne na elitu da, da, ne, jer bi to cijel... na vukove. Da, da ne na ovce, elite nego na ovce tako da, da mislim da papa franjo nije dovoljno do kraja shvaćen. On ima određenih stvari koje nisu, nisu nama do kraja razumljive. Jer to zato što nemamo sva znanja zbog čega on to čini. Neću meni smiješiti što bi Papa Franjo primao Zlatana i Bahimovića nogometaša. Nema nikve potrebe za tim. Ja ne znam zašto. Bili neke druge grupacije ljudi, ekipu iz Fajzera. Ja. Mislim da bi tu možda mogao malo preko svojih savjetnika vidjeti što ima, što ima smisla, što nema, ali kako će on činiti, to je njegova stvar. Ali mislim da ali, ali generalno ti, pa, pa, papa je čovjek koji pa vodi da, crku, koji vodi crklu, mi ga da. volimo, za njega molimo, tako je. a u njegovim osobnim stavovima koji su baš osobni, mi se možemo slagati ili ne slagati, ali znamo šta je nauka Katoličke crkve, zato ja kažem, Kongregacija za nauk Katoličke crkve je rekla da cijepljenje mora ostati na razini dobrovoljnosti. I to je ono što mene Ovo je obvezuje. Ovo eksperimentalno koje e, je, je tako, to, tako tako. To je ono što, što nas, zanima, katolike tako. pod navodnicima, zanima i ozbiljno obvezuje. A drugo su osobna mišljenja kao i moje. U koje i drugo, ljudi donose u najbolje namjeri. I hvala Bogu i da ih imao. Jer mi, da. Smo se, jer mi smo se ipak u Hrvatskoj i istina je to da su nas mjere Pogotovo u Bosni i Hercegovini. Oh. Pa ste mi se u Bosni i Hercegovini izborili da je Ustavni sud rekao da, su da su COVID potvrde. COVID potvrde ne e, zakon. Ali taj Ustavni sud nije to donio samo onako. Oni su sjeli, bilo im dosadno. Dakle, oni su isto tako na neki način bili pod utjecajem informacija. Mi smo ih hranili podacima. Razne grupacije ljudi. I, I sa bošnjačke strane i s katoličke i, i pravoslavne i tako dalje. Nije to baš tako. Ali je to sada uh, sve skupa dobro u nas jer smo sve mi, mi borili. Ja kažem ko zna što bi bilo i u kakvom mi jadu završili da nije bilo otpora apsolutno pa i ne samo ne samo, da ne mi samo predali ali da što hoćete gazite nas ali ne može ali tako. ne samo ovo što ti kažeš uh, s jedne strane zato što se treba boriti za slobodu drugog mišljenja bez obzira da li se mi s njim slažemo ili ne slažemo Naravno. pa pa kakva je to sloboda ako samo smiju govoriti oni koji misle isto kao mi a s druge strane i zato da se nije problematiziralo cijepljenje pristup cijepljenju um, koja je to razina eksperimentalnosti tog cijepiva, koje učinke ono ima, koje učinke ima mjere. Cijepljenje djece došlo bi samo po sebi. Samo po sebi bi došlo. Ma, A sada upravo zahvaljujući tamo otporu Pa što već bi studente nije. cijepili. Pazite, ja sam... Je. Ja sam imao, čak su neki pisali pisma protiv mene, mojoj upravi provincije, kako to Fra Mario Knezović čak poziva na blagu revoluciju studenata. Pazite, dok smo i došli, da neki ljudi smatraju da je tiha, blaga revolucija studenata problem, a mi znamo da su studenti uvijek bili novi pokretači, pa pa ja sam mladi ljudi, podrška da. bio i tada smo već uh, pokrenuli studentske udruge, a studenti su dali svoj otpor. Pa ta, I taj proces se u najmanju ruku odložio, odložio ili, ili je tako. postao sporiji. Postavili su pitanja, a, a pitanje je, zašto bi se zdrav mlad čovjek kojem covid, za koje covid ne predstavlja opasnost cijepio. E, zašto? To Eksperimentalnim cijepima. Ja, rekao, ja nemam nikakvih, ja nemam nikakvih problema. Ma ne, pa ni ja isto, ja sam se cijepiva, ja ne znam protiv kojih bolesti, kad god sam putovala, sam to poštivala. Pa ma, niti, ma ali uzimamo o, mi možda tako i većeg zla i već je udišemo zrako ma, i nije Ali ja kažem, mi moramo barem biti iskreni. Ja mislim da je problem bio. Ovih koji su željeli provoditi određenu strategiju, da. da oni su zaboravili da ipak moraju biti bar malo iskreni. Da. Bar malo. Bar malo iskreni. Dakle, ne možemo mi, mi, mi u, u, u laži, Ipa, ipak, ipak ljudi doznaju. Danas mi imamo mogućnost, unatoč svih blokada, cenzura, Je, mi danas komuniciramo, razgovaramo, ali nažalost mnogi su zavedeni mnogi nisu imali uh, mogućnost, ja kažem, ja, ja svoje tekstove kad pišem o, o ovoj temi, većinom ovako završim. Poštujem sve one koji su na temelju svoje savjesti, i spoznaje koje imaju, cijepili pa, se. Naravno. Kao i one koji su na temelju svojih spoznaja i savjesti rekli ne. Tako I je. I to je to. Ali to je to, to je kod knjuča, ovo što si rekao. Potreba za nekakvu, za za ne znam čemu napetost, da. čemu ljudi se... Ljudi su počeli prezirati unutar obitelji. Strašno. Meni je to nes neshvatljivo. Pa da, slažem se. Ja to mi nismo naviknuli, mi smo možda tek sad prvi put suočili sa ovom personalnom demokracijom. Da. Dakle, drugo je demokracija izlazaka na izbore gdje mi malo to ajde na vijački za ovu onu stranku, ali sad kad smo morali se osobno opredjeljivati, I to druge ne razumijemo. Ali, ali, dobro, slažem se s tom, ali isto tako za ovu situaciju je bilo specifično da smo mi morali donositi osobne procjene jel tako osobne procjene ovo što ti zoveš osobnom personalnom demokracijom mi smo morali donositi osobne procjene na temelju dostupnih informacija i onda u toku u hodu e, odabirat i to je nešto što je u stvari e, e, nova situacija jel tako nova je mi nismo imali e, mi, svatko je trebao odlučiti za sebe i sada se, je došlo do onog, onog što ja ipak mislim da ja to e, čitam kao nasljeđe tog totalitarnog režima u kojem su mi tako dugo da, živjeli. Da, to je navike. Ta ili ovako, ili ovako. Mora biti po mom. Pa ne mora biti po tvom. Nitko nije siguran. Pa u konačnici ja isto kad god u tim raspravama pa uvijek kažeš gle na temelju ovog što sad znam pa da to. se nije pokazalo da je cijepivo uopće da cijepivo e, ne štiti <laughs> da dalje prenosi bolest da dalje ljudi pa to se nije moralo pokazati onda bi ti ja danas razgovarali uzimajući u obzir nove dokaze koji bi dolazili tako nove spoznaje da, da, da. ali kad ka smo mi napisali ja sam jedan mali status na svom facebooku koji ima veliki doseg domet E, I Jesu tebi Facebook ber... ovaj šta blokirali? Jesu, jesu, je, je, dva, tri puta, ali, ali ne toliko puno moram reći Osim ove izjave nas svećeni kao djeci ba, Zato mi je I tako, nevjerojatno po kojem ne, ključu su to da. blokirali da. <laughs> Drugo nisu, ne znam iz kojih razloga da. <laughs> Dobro, teško e, je I sad ja sam tada napisao, pazite e, Tada je ono bilo kada moraju svi koji ulaze u sustav da. zdravstveni biti cijepljeni da. Ja sam već tada, sam kratko napisao pa ljudi moji ne treba nam sad znanost dovoljno znati dva i dva da su četiri dakle zbrojimo se najedanput se počelo u bolnicama širiti zaraza zbog tako. koga? Zbog cijepljenih koji da nisu, ništa krivi. Mogli ući, nisu ništa krivi pa Nisu ništa krivi, njima je rečeno naravno, da ste vi tako, sad sigurni. Ma naravno. Dok su ljudi koji nisu cijepljeni svako jutro se lijepo testirali i oni su zapravo ulazili zdravi tako. pa ispalo na kraju da su oni koji su se cijepili zarazili i ove necijepljene bo... i pacijente. Sve ranjeve, a ljudi ranjeve, nisu krivi, tako, tako. ali nitko zbog toga ne odgovara. Tako to je problem. Je, tako. U nas to. nema odgovornosti. Dakle, moram uzeti stvari i nazvati ih pravim imenom, preuzimati odgovornosti ili barem se znati ograđivati, a ne iznova. Ja vidim ovih dana opet, čujemo sa iznova priča o cijepljenju djece. Strašno. Ja, ja, mo ja, ja ne mogu nakon na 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 svega ovoga kad vidimo da ljudi otkazuju mjere. Da. Kad vide da je bilo promašeno. Da mi izlažemo djecu nečemu što je njima bespotrebno. Dakle. Ništa im ne koristi. Postoji rizik vezan za cijepivo, e. a minimalan rizik vezan za bolest. I sad ćeš da. ti djete tome izložiti. I ta se mantra, priča, da, dalje, ponavlja. ponavlja. I tu ponavlja. ti vidiš da postoji određena ta agenda koja se mora provesti. Da, gura se neka priča ona koja nema gura. logike u sebi. I u konačnici, meni je zanimljivo kako većina ljudi koja je u stvari jedan dio ljudi koji su sve pratili i prihvaćali što je radio stožer i što se nudilo, ali kad su sami uvidjeli nelogičnost, pa to je ti postavljaš neprekidno pitanje. Kad i, da, i, a, a ti u stvari postavljaš pitnje, ne dobivaš odgovor i ništa. Pa naravno. Još jedna samo stvarica, znam da se približavamo kraju što me najviše, a i sad recimo pod navodnicima čovjeka koji tamo ajde u nekoj sam znanosti, mene je najviše zgrožilo da su se znanstvenici utaborili i počeli samo kao jedno postoji, jedno, jedno, jedan da, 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 da. Pa sva Ko znanost. Čovječe, da. dakle, znanost kao znanost ne postoji ako nije, nismo skeptici. Tako, propituje. Dakle, tako. moramo je propitivati. I kad, je, kad svi mislimo da je ovo sad savršeno, sad smo stvarno postigli kraj, i ako mi odustanemo od propitivanja, prestaje znanost. Znanost je empirija. Mi moramo to istraživati, dovoditi tako u pitanje, a tražiti provjeravati, dokaze. Provjeravati. Ali ne, ne, bio je problem. Kad bilo tko nešto propituje ili postavlja pitanja, zabrana. ne samo da nisi imao pravo na odgovor, nego ja sam shvatio iz ovog svog komunikacijskog svijeta, mi nismo imali pravo ni na, na pitanje, pitanje. Čak ni je. na pitanje. Tako. Šta kao pitaš? Pa da. To, to je bilo užasno, ja sam izostao zapanjen, da. e sad hoćemo li iz ovoga ništa naučiti. naučiti slabo, slabi smo učenici, mislim da ćemo mi iz ovoga izići kao da ništa nije vele bilo, vidite evo ovaj Slavoj Žižek je rekao nedavno u ovom razgovoru da nije ovo dovoljna e, kataklizma i, i nevolja da bi se mi probistrili, Zapitali, da. Da, probistrili da bi progledali malo drugačije jer smo materijalni jer smo materijali. U ovom svemu smo malo zaboravili na Boga i duhovnost. Jer Isus kaže, mogu vam tijelu nauditi, ali ne dajte duši. Mi ne smijemo zaboraviti u ovom vremenu i dalje se željka boriti za spasenje duše. Pa da, pa naravno. Dakle, nije samo pitanje da ostanemo zdravi. Nije to jedini cilj, kad najvažnije je biti zdrav. Nije. Najvažnije je Bogu se svidjeti, najvažnije je biti svjedoci Isusa Krista i u konačnici kad tad umrli, i od bilo čega umrli. A ćemo nama je doći pred Isusa da. i mislim da trebamo se vratiti više duhovnosti, čitanju Božije riječi i, i da smo se više, recimo baš sad u nedjelju je bilo kako Nehemija sabire sav narod, u unevoljamo su, nemaju rješenja, sabrali sav narod na trgove i, i svećenik Ezra, prorok, čita Božju riječ. E to nam je možda nedostajalo. Malo smo previše slušali isto žere i znanstvenike i svjetske neke centre i ovo i ono i naše rasprave i mene i ovoga i onoga, a možda smo malo a, vremena dali da usluškujemo nadahnuća od ozgo. Jer za ključne i bitne stvari, to je ono što je isrekao Petru na najvažnije odgovore, nije ti dano od, ozgo, od, ozdo, od, od od krvi mesa, nego ti je dano od ozgo. Mi se moramo otvoriti duhu svetome, doće na ipak ovim svijetom upravlja Bog, Bog ovaj svijet i voli i vodi. To što mi prolazimo kroz krize i kroz nevolje, pa Isus je rekao da nam je kroz mnoge nevolje u Božije kraljestvo. Zato ja nisam ni najmanje zabrinut, ja vidim divne ljude, ljudi mole, ljudi su na trgovima, muškarci kleče u beču, Muškarci kleče po ulicama evropskih gradova što je bilo nezamislivo prije godinu dvi dana, naši mole po, po, po trgovima, i rade, u obiteljima, ljudi, ljudi, tako, ljudi ima ruma, nade da, da, ima. I, i to trebamo govoriti u medijima i mislim da bi trebalo prestati više ljude strašiti. Jer nećemo s time pomoći. Vidimo da ta taktika nije donijela ploda. Pa naravno. Ajmo probati B. To samo škodi ljudima. Ruši njihov imunološki sustav i fokusira ih na nešto što... Uh, u konačnici na što nemaju utjecaj. Ne pomaže. Pa ne, ne, pomažem, ne pomažem. Dobro. Evo, puno ti hvala na ovom razgovoru. Evo, i lijepo si to privao ti s kraju. Nisam morala niti ja s ovim, um, sa ovim riječima pouzdanja. Jel, u Božju ljubav i u Božje vodstvo. I vam, da, hvala vam. hvala. Da, da, lijepo je ne. da, da radite ovaj podcast. Da. Uh, popratim imate dobre sugovornike i osobito mi je drago da vi kao žena koja ste ipak ovu našu hrvatsku zadužili kad vi nekada željka umrete ostat će ipak ono da ste vi zajedno s vašim borcima to je rat bio nam ja kako je voditi referendume da ste vi ipak uspjeli taj referendum provesti da imamo mi ime brak ono što on jest zajednica, jednog muškarca, jedne žene. I, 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 I kada to imamo na umu da ništa vi ste u životu vi niste učinili, ama baš ništa, premda ste puno toga učinili, vi ostajete e, u takvom stanju da vam Hrvatska mora reći hvala. Puno, hvala puno. Evo na ovim lijepim riječima, ali to je doista ovaj plod e, svih je, to, ali je to važno. Vi ste, to, da, vi ste taj brod kormilarili. Dobro, dobro ja, sad, ja sam... <laughs> dobro, hvala vam puno i vama, dragi gledatelji, zahvaljujem na ovom razgovoru i, i e, pozdravljam vas do sljedećeg